Danas sam se susreo sa liječnicom i sa ljudima koji su iz struke. U porukama sam, dakle, u kontaktu sa liječnicima koji tvrde da mjerodavni, odgovorni u zagrebačkim bolnicama ucjenjuju liječnike koji ne smiju izaći van s podacima, da su upravo i liječnici ti koji prenose, dakle, koronu po bolnicama. I to oni koji su dva puta cijepljeni. Mi znamo da se to događa, to je već, dakle, znanstveno potpuno dokazano da i cijepljeni prenose virus. I nevjerojatna je činjenica, ministre Beroš, da i dalje ucjenjujete hrvatski narod, da i dalje ucjenjujete hrvatske građane, da širite jednu atmosferu panike i straha u hrvatskom društvu, što apsolutno ne odgovara pravoj činjenici onako kako stvari izgledaju. Pa ovim putem pozivam vas, dakle, prekinite ucjenjivati liječnike, prekinite ucjenjivati sve građane koji misle drugačije i dajte jednostavno da živimo u miru i ljubav jedni s drugima, i oni koji su se cijepili i oni koji se nisu cijepili. Vrijeme je konačno za to. Ukinimo mjere.